Evo kako izgleda moj novi brainer. Nije još gotov, ali evo, dobro radi pa ću vam pokazati. Znači, ovdje unutra imamo od Prokroma maticu M18. Ova ovdje cijev je 32, znači unutarnji 28, 29, tu negdje. Tijelo je isto tako od Prokroma 1,5 cola cijev. Pardon, ovdje imamo znači regulator zraka, unutra je i dizna, znači bakrena cijev. Evo kako to izgleda, znači tu je regulator. Evo znači kako dizna izgleda. Rupa je 0,6. Pa znači ajmo ga upaliti pa pogledati kako radi. Evo, znači zatvorimo do kraja čok. Pustimo lagano plin. Tako. I opa. Evo ga. Znači otpustimo zrak. Ima i ručku, isto tako, napravit ću drvenu, malo bolju, da to ljepše izgleda. Znači kad želimo zatvoriti, smanjimo plin i ugasimo zrak. I znači samo puhnete i to je to. Eto znači mali brenerić, napravio sam ga za grijati stvari. Nisam još ovako ga radio, ali ispalo je uspješno. Znači, možda ću i video snimiti o njemu uskoro. Ali evo, znači, samo za Worko Forum mali preview. Za vas, sve ljubitelje Brainera, do idući put. Pozdrav!